Zakon o ekstra profitu u saborsku proceduru je upućen, vjerojatno će se o njemu raspravljati idući tjedan. U međuvremenu saborski zastupnici raspravili su još nekoliko važnih zakona. Jučer među ostalim Zakon o radu i Zakon o radu trgovina. Dovoljno tema za našeg prvog gosta, to je predsjednik Nezavisnih hrvatskih sindikata Krešimir Sever. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala na poziv. Evo samo da se osvrnete lagano i na ovaj Zakon o ekstra profitu. Poslodavci su se prilično, naravno, pobunili protiv takvog poreza. Kažu, u ovo doba krize nije pametno uvoditi bilo kakav porez. Smatrate li ga vi opravdanim i mislite li da će on doista biti raspoređen, odnosno novac koji se prikupi onim najpotrebnijim slojevima, najsiromašnijim? Poslodavci se uvijek bune kad je riječ o porezu. Oni bi najradije da ništa ne plate kad im je dobro, a istovremeno kad im je loše, da onda iz javnog novca uzmu potporu da to loše platimo mi svi iz javnog novca. Dakle, tako i ovoga puta. Pa ja mislim da netko ko je ostvario tako visoku dobit, koliko god će to možda iz motrišta onoga koji je ostvario uvijek biti nedovoljno, ali netko ko je u ovoj zemlji ostvario takovu dobit, onda bi se mogao dijelom odužiti ovoj istoj zemlji u kojoj je dobit ostvario i platiti nekakav dodatni porez. Mi u sindikatima podupiremo ovakav dodatni porez, podupire ga i Europska konfederacija sindikata u kojoj su udružene sve tri nacionalne reprezentativne sindikalne središnjice i kolege iz Matice i kolege iz Saveza i mi iz Nezavisnih. I ono što vrlo jasno govorimo i komuniciramo, to je, dakle, kad je netko ostvario toliko puno, znači da puno ima. Pa kad ima puno, onda može više i dati. Suština svakoga poreza je u tome da onaj tko više ima, mora i može i više doprinijeti društvu i općem. Poslodavci kažu da su stalno izloženi toj pretjeranoj represiji. Ma ja ne bih to baš nazvao time. Kad je bila kriza, dok im je bilo dobro prije krize, tada su stalno gunđali, prigovarali da su im visoki porez, da su im visoki nameti, da treba smanjiti gdje god je to moguće. I u pravilu su uvijek i dobivali. Međutim, kad je došla kriza, tada su rekli, sad mi nemamo sredstava, pa čak i oni koji su imali bunkerirana sredstva za isplatu dobiti, očekivali su od države i država im je i davala javni novac za potporu radnim mjestima pod uvjetom da ne isplaćuju dobit. Ok, nisu isplatili tada, isplatili su je nešto kasnije. Ali ono što je suština svega, dakle, kad su trebali dobivati, dobivali su izdašno. Javni novac je plaćao obdržavanje radnih mjesta i plaće njihovih radnika u velikom broju slučajeva, gdje su oni po završetku krize imali sigurne radnike koji su tu čekali nastavak poslovanja. Kad se nastavilo dalje i sada u ovoj krizi, kad je riječ i o poskupljenju energenata, ponovno javni novac kroz HEP, ali u prvome redu i to je u krajnjoj liniji i naša državna tvrtka, opet dobivaju potpore iz električnu energiju, dobivaju neke druge potpore. Niko od njih nije rekao, ok, nemojte nam davati državne potpore, a mi ne bismo platili niti ovo. Dakle, uzeli bi kad god je moguće, ali ne bi pri tome doprinijeli. Oni koji sad govore isto tako da, eto, sad su oni spriječeni dati radnicima više. Nepobitna je činjenica, svaki onaj ko želi dati radnicima, to još uvijek može do kraja godine i time će umanjiti tu svoju dobit. Pogledajmo kako su poslovale banke u prvih 9 mjeseci ove godine, plus 25%, telekomunikacijske tvrtke i tako dalje. Čije su to tvrtke? Strane. Kuće većina te dobiti van, pa neka nešto ostane u Hrvatskoj. Kažete da se poslodavci bune, koliko je tu onda njima vlada izašla u susret kada je riječ o Zakonu o radu? Sad je prošla ova saborska rasprava, vjerojatno će se glasati idući tjedan i o tome. Je li to neki korak po vama naprijed? Mislim, to su izmjene, zapravo pravi, velike, novi Zakon o radu. Tek će se početi pregovor iduće godine i pitanje je kad ćemo ga dočekati, s obzirom da je i oko ovih izmjena bilo dosta čupavo i dugotrajno. No, načelno, što mislite, je li to, kažem, korak naprijed neki u zaštiti radničkih prava? Mi smo već i oko ovih izmjena, najprije kad smo krenuli, onda smo krenuli u pregovore o cjelovitim izmjenama Zakona o radu, dakle u novom zakonu, jer se shvatilo i sa poslodavačke i sa sindikalne, pa onda i sa strane predlagača Vlade Republike Hrvatske, da je toliko zahtjeva za promjenama, da toliko toga treba mijenjati, da treba promijeniti cijeli zakon. Međutim, kako su se ti razgovori produžili, najprije konzultacije, nakon toga i pregovori, postalo je jasno da se u ovoj godini neće moći ispregovarati cjelovite izmjene, odnosno novi zakon, i onda je Vlada odlučila ići samo u izmjene i dopune na onom području
koje je vezano za ove dvije direktive koje smo morali ugraditi u hrvatski pravni sustav, ona koja govori o predvidivim i transparentnim uvjetima rada i na drugoj strani ona koja govori isto tako o pomirenju, uravnoteženju radnoga i privatnoga i sve ono na što su se obvezali u Nacionalnom planu oporavka i otpornosti, a što im je zapravo uvjet da ako izmijene zakon do kraja godine na tragu onoga na što su se obvezali u Nacionalnom planu oporavka i otpornosti, u tom slučaju će moći povući nešto više od 700, gotovo 800 milijuna eura iz europskih fondova. Dakle, to jest bilo nekako i na kraju smo se i dogovorili, idemo najprije u ove izmjene i dopune, kasnije u cjelovite promjene zakona. Ono što je vrlo izvjesno da će i daljnji pregovori biti teški kao što su bili i ovi. Ja moram jasno napomenuti da je sindikalna strana u ovo krenula izuzetno dobro pripremljena i argumentirana. Nešto manje vladina strana. Vladina strana se više fokusirala samo na ono što su najavili kroz Nacionalni plan oporavka i otpornosti i onaj dio vezan uz ove dvije direktive. Sindikati vrlo jasno uz cjeloviti zakon. Mi smo čak pripremili i svoj prijedlog novoga zakona o radu. Na drugoj strani poslodavci su oko svega tražili samo daljnju fleksibilizaciju. Čak je njihova krunska izjava oko toga i bila da idu ove izmjene i dopune zakona radi toga da je zakon je kao nesuvremen, treba ga osuvremeniti na način da se još više fleksibilizira. Je li on loši od ove verzije koju smo imali prije toga? Vidimo da je političke stranke u Saboru, oporba, neće podržati ovakav zakon, odnosno ove izmjene. Kažu da je to korak unatrag, da su zapravo radnici sve manje zaštićeni, da su zapravo te neke odredbe provučene tu i govorilo se o njihovim nekakvim pozitivnim stvarima, iako zapravo je stvarnost će biti drugačija. Rekao bih da zakon u nekim dijelovima ima laganih poboljšanja, kao što je recimo ovaj rad na određeno vrijeme gdje se puno jasnije određuju i razlozi zbog kojih se radnika može tako zaposliti i na drugoj strani se išlo i na ograničenje broja uzastopno sklopljenih ugovora na određeno vrijeme, ne više od 3. I da je na tome stalo, bilo bi dobro. Međutim, na drugoj strani postoje agencije za privremeno zapošljavanje kojima se ostavio i dalje otvoren prostor da njihovi radnici mogu imati u nedogled broj takovih ugovora, a kako znamo da u pravilu te agencije i zapošljavaju samo radnike na određeno vrijeme i da im praktički ugovori traju toliko na koliko vremena su ugovorili njihovo posuđivanje nekom od poslodavaca koji ih je tražio i ovdje sad ostavljajući i dalje nebrojeno mogućnosti tih produljenja ugovora, zapravo smo ostavili mogućnost da ovdje poslodavci više izravno kod sebe ne zapošljavaju na određeno vrijeme kad prođu ta 3 ugovora i da upute te radnike dalje preko agencija koje će ih zaposliti kod sebe na određeno vrijeme i dalje praktički ti radnici preko agencija mogu nastaviti raditi kod tog poslodavca. Dakle, taj nastavak nije dobar. Postoji još puno dijelova u zakonu gdje se išlo na tako nekakvo traženje uravnoteženja. Međutim, ono što je činjenica, to je vlada je prečesto puta spominjala da je išla na tragu uravnoteženja i da ako budu nezadovoljni i poslodavci na jednoj strani i sindikati na drugoj strani, onda je zakon uravnotežen. Međutim, nije činjenica u tome da zakon treba biti uravnotežen na način da evo tražili poslodavci pa im nismo potpunosti udovoljili, tražili sindikati pa nismo ni njima, nego vlada, ako želi biti odgovorna, ona treba procijeniti što je dobro za hrvatske radnike, za hrvatske građane koji su slabija karika u odnosu rada i kapitala. A ovdje je onda propušten cijeli niz prigoda da se ojača radnička pozicija i da se te radnike više zaštiti, jer se nije imalo snage i hrabrosti oduprijeti, a poslodavci neprekidno guraju, oni su stalno nezadovoljni, njima nikad dovoljno te fleksibilizacije. S druge strane, kada govorite o većoj zaštiti radničkih prava, kako komentirate i ovo plaćanje nedjeljom, 50% više, znamo da u privatnom sektoru jako malo ima kolektivnih ugovora, čini mi se samo 20% od ukupno svih tvrtki. Sada će to biti vrijediti jednako za sve. Kako to komentirate? Poslodavci tu isto je, naravno, kažu da ne slažu se baš s time. Odnosno, bili su skloni možda nekom manjem postotku. S druge strane, kažu da će upravo zbog toga se manje poslodavaca raditi nedjeljom jer im se neće to isplatiti. Ima li ta računica smisla po vama? Mi smo na prijedlog sa vladine strane gdje su predlagali da se rad nedjeljom dodatno plati sa 30%,
mi smo na to reagirali s time da ga treba platiti dodatno 100%. Ne radi se samo o radnicima u trgovini, radi se o svim radnicima koji bilo gdje rade u nedjelju i onima koji su važni za održavanje javnog sustava, od liječnika u bolnicama, vatrogasaca, javnog redarstva, bilo koga druga, ali u krajnjoj liniji novinara i svih drugih koji rade u nedjelju, pa onda i trgovaca i svih drugih. Međutim, nije se prihvatilo i onda je vlada išla ka nekom kompromisu koji je 50%. Dakle, svakako je više od onih 30, manje od ovih 100. Međutim, činjenica je da smo mi zapravo htjeli dobiti to da se vrlo jasno odredi da ljudi koji ne trebaju raditi nedjeljom neka ni ne rade. Ako ih već poslodavac na to natjeruje, da onda to doista bude dostojno plaćeno radi toga što ti ljudi nepobitno gube dio svoga komfora i dio svojih sloboda u onome dijelu kad ne rade. I to nije samo pitanje prema obitelji. Dakle, prema obitelji je jedna dimenzija, jer u pravilu drugi supružnik ne radi, djeca nemaju nastave u školi, nemaju predavanja studenti. Međutim, tu se radi i o onim drugim vrstama, a to je druženje sa svojim prijateljima, sa svojom rodbinom, sa širom obitelji, jer u pravilu ni oni ne rade, pa ti ljudi imaju i dodatno skučene kontakte. Pa kad ih već imaju, onda u to vrijeme kad oni moraju raditi, a većina drugih ne radi, to doista treba dostojno i platiti. Međutim, žao mi je istovremeno da nije bilo snage za još jedan detalj koji je vlada predlagala u zakonu, a to je predlagali su da najmanje jedna od 4 radne nedjelje, odnosno da najmanje jedna od 4 nedjelje bude neradna. Mi smo sa sindikalne strane rekli da je i to previše radnih nedjelja u odnosu na neradne i da bi trebalo postaviti ravnotežu. Najmanje 2 od 4 da budu neradne. Vlada je na kraju pod pritiskom poslodavaca očito posustala i povukla je cijelu odredbu. Dakle, ne samo da nije prihvatila naše 2 od 4, nego je odustala i od one svoje 1 od 4, tako da je na kraju moguće ne samo u trgovini, jer u trgovini će sad biti moguće kad zakon prođe i drugo čitanje samo 16 nedjelja, nego i kod svih drugih koji nedjeljom rade, da doista uzastopce rade cijeli niz nedjelja, jer se nimalo hrabrosti i snage to ograničiti. Bilo je puno prigovora, odnosno kritika poslodavaca na ovaj priziv savjesti za koji su oni rekli da im je to iznenađenje, da je vlada ih dovela pred gotov čin, pa smo imali isto tako brzinsko odustajanje od tog prijedloga. Poslodavci kažu da postoji niz zapravo djelatnosti u kojima je nemoguće prekidati rad čak i nedjeljom i da je onda su se postavljali pitanje ako tko će raditi nedjeljom ako radnik uloži priziv savjesti. Naravno, postoji sad tu cijeli niz službi, vrsta zanimanja u kojima se mora raditi od 0 do 24 sata svih 7 dana u tjednu, vatrogasci, hitna služba, bolnice, znamo otprilike koje su to službe. Kako komentirate ovo odustajanje? Je li te priziv savjesti loše iskomuniciran, loše predložen, neprovediv u praksi do kraja kako je zamišljeno, iako je ministar najavio da će se i to u sljedećem zakonu o radu ipak uvrstiti u nekom obliku? Pa nama je svima bilo iznenađenje kad se to uopće uvodilo. Mi smo iskretali pozornost i ranijih godina da bi nešto trebalo učiniti s tim radom nedjeljom i na području toga da se ljudi mogu među ostalim izjasniti žele li ili ne žele. A ako se to i dostojno plaća, da onda to ima nekakvu kombinaciju i da pri tome recimo trgovine uopće ne bi trebale raditi, a svi oni koji dodatno rade da budu na čistini, da se vidi da su oni poseban dio toga društva koji ima poseban teret nošenja toga što moraju nedjelju raditi. Tako je bilo i kod ovoga. Dakle, to nije imalo službeni naziv, priziv savjesti, i to je nazvano, međutim, zgodno je taj zgodan naziv koji je zapravo rekao da ne mora se imati nekakav poseban razlog, već je dovoljno reći ja ne bih radila ili ja ne bih radio u nedjelju. Ali je bilo vrlo loše obrazloženo i rekao bih još lošije određeno kroz zakon. I ostavilo je toliko tih dvojbi, jer reći da samo to onda vrijedi za sve osim za one koji nedjelju moraju raditi, a da se zapravo ne definira koji su to koji moraju raditi, na koji način će se radnik uopće pozvati na to da ne bi u nedjelju radio, što će poslodavac u takvom slučaju, koji poslodavci mogu računati s time da će im se radnici uopće moći pozvati na takav priziv savjesti, koji radnici mogu računati da će to moći, ništa od toga nije bilo vidljivo. I mi smo upozoravali, naravno, sa svoje pozicije, poslodavci sa svoje, oni su bili protiv uopće toga, mi smo sa sindikalne strane upozoravali da to nije dovoljno jasna odredba i da bi je trebalo precizirati. Međutim, umjesto preciziranja, na kraju su se odredili ka tome da od toga odustaju. Slično je i kad je riječ o onome
što se zove radnikova nedostupnost izvan radnog vremena. Mi smo na samom početku ovih pregovora, pa i kasnije, govorili da bi radnik trebao ostvariti svoje pravo dijeliti svoje privatno od radnoga, upozoravajući da sve veći broj radnika biva uznemiravan ne samo elektroničkom poštom, ne samo i na mobitele, nego i na time da doslovno budu neprekidno na raspolaganju poslodavcu i da se to od njih očekuje, a da zapravo za veliki dio njih uopće nema utemeljenja, pogotovo zbog toga što i sad postoji zakonska odredba o pripravnosti. Međutim, pripravnost poslodavac treba dodatno platiti, što znači kad radnik treba biti pripravan da će ga moguće poslodavac pozvati, u tom trenutku poslodavac mu treba naknaditi dio toga što je on svoje slobodno vrijeme ipak dijelom ograničio i ne može biti u potpunosti slobodan njim raspolagati kako želi. Međutim, odredba koja je sad stavljena u zakon je jednostavno nerazumljivo da uopće stoji, a to je da poslodavac i radnik moraju voditi računa o tome da dođe do pomirenja toga radnoga i privatnoga i da zapravo radnik onda ima pravo na nedostupnost, opet kažu, osim onih čiji su poslovi takovi da se oni ne mogu prekidati, da se moraju raditi. Dakle, prvo, kakva je to zakonska odredba koja kaže da poslodavac mora voditi računa? Što ako ne vodi računa? Hoćemo li doista onda uvesti javnu kaznu pa ćemo javno špotati poslodavce koji nisu vodili računa o tome? Na drugoj strani, koje su to službe koje baš moraju raditi i koje moraju biti na raspolaganju? I na trećoj strani onda, ako je to tako i ako doista i vodi se o tome računa, ali sad ako kaže pri tome da ovi koji moraju raditi, za njih ne vrijedi to pravo na nedostupnost, onda više i ova odredba u zakonu koja se tiče te pripravnosti neće biti poslodavcu zanimljiva. Pa zašto bi platio radniku da mu bude pripravan kad mu je zakonodavac rekao da dovoljno samo da je u sustavu u kojem radnik treba voditi računa da mora biti dostupan, pa će tako radnik cijelo vrijeme tako i biti na raspolaganju. Vrlo kratko, još pred kraj razgovora, zakon o radu trgovina, znamo koji je prijedlog vlada uputila i vi ste spomenuli, dakle 16 nedjelja koji bi poslodavac po svom izboru tijekom godine mogao raditi nedjeljom. Javili su se već sada neki ustavni stručnjaci i kažu da oni iz ovako predloženog zakona nisu vidjeli način da to ne padne na Ustavnom sudu. Mi smo već imali... Mislim, imali smo pokušaje. Do pokušaj, sada svaki put je završilo je padalo, na istom scenariju. Međutim, ono o čemu treba voditi računa, prvo ovo je sada prvo čitanje. Mi imamo u Hrvatskoj Hrvatski savez za nedjelju koji smo formirali prije 5 godina i on je imao i svoje stavove oko toga da pači mi smo se zauzimali da trgovine uopće ne rade nedjeljom, a ako već moraju raditi u nekim uvjetima da to bude puno manji broj nedjelja. U ovim slučajima sada jesu li se još negdje odškrinula vrata što se događa na nekim drugim pozicijama tipa ovo o čemu mnogi poslodavci govore da će se sada te trgovine na benzin crpkama, na autobusnim stajalištima, u zračnim lukama i jednako tako na željezničkim postajama da će se pretvoriti u mala samoposluživanja koji mogu prodavati sve i svašta. Prvo, kod nas... su benzinske pumpe, sjećate se u jednom trenutku kada isto bilo takvo ograničenje, mogu si kupiti mlijeko, evo nije baš kruha, ali mlijeko. Međutim, ako neke stvari ulje. S jedne strane postoje sanitarni propisi koji vrlo jasno definiraju gdje se što može i prodavati kad je riječ o hrani i tako redom. S druge strane, još uvijek postoji mogućnost isto tako da se neke stvari dodatno urede i da onda takove dvojbe ne postoje. Osim toga, sad je prigoda i na ustavnim stručnjacima kojima bi isto trebalo biti u interesu da trgovine ne rade nedjeljom pa da ljudi budu slobodni u tu nedjelju, ne samo oni koji rade, nego i oni koji kupuju da budu slobodni od kupovine pa da se mogu baviti i nečim drugim u toj svojoj dokolici ako ne rade pri tome. Dakle, u tim uvjetima bi njima trebalo biti u interesu savjetovati i javne vlasti kako da ne pogriješe pa da naprave takav propis koji onda kod njih neće padati. A o tome treba još uvijek razgovarati. Gospodine Sever, hvala vam puno na dolasku u današnji Newsroom. Hvala i vama.